Koliko vas ima tu? Koliko vas ima tu? Gdje automat? Gdje automat? Gdje ti automat? Gdje ti automat? Automat, gdje ti? Ovo tamo. Svi, bre, ovi. Viš da zapališ odmah. Ne pa sad. Ovo Arkan jebote. A? Otkud ja znam kako iz tebe? Jebote bo, vidiš šta se radi tu. Ovo kadri, kapa bom. A? Kurđon? Tu, ovdje, šuri. Ajmo dole u podru. Ovo bi nešto pričkvam. Ovo bi idemo u podru. Ovo bi ne bolje se ništa vjeva. Jebe, da bi ali dvi. Vidi, pocepa na muci. Radi, radi. Pogledajte, nešto on liči. Ma nije, radi ovdje čovjek. Pa jebi ga. Vi kakve je. Pogledajte malo pred. Vidim, nema ni automatsku pušku, nema ništa. Nema ništa. Nema ništa.